smo Eva i Ivan Mrdulja-Štrnajštić. Danas ću vam predstaviti našu aplikaciju Vodič za arhitekturu i umjetnost Zagreba. Aplikacija se temelji na urbanističkom planu grada Zagreba, na kojemu su označene najvažnije zgrade, mjesta i destinacije. Zgrade su podijeljene na 3 kategorije: arhitektura, umjetnost i kultura. Privlači se nalaženja. Kada odaberete zgradu,